Reci mi, da li imaš nešto što ja nisam pitao, što bi hteo da kažeš u okviru ove teme? U okviru ove teme, pa možda nije direktno povezano sa ovom temom, ali povezano je sa svim bitnim pitanjima u ovoj zemlji. To su ove šetnje koje su se dešavale od one dve tragedije u školi Ribnikar i tamo pored Mladenovca. Imali smo ogroman izliv narodnog nezadovoljstva na ulicama. I čini mi se da se ta energija nekako rasula, da su neki zahtevi i neki ciljevi potpuno zasenili ono što su vitalna pitanja i najveći problemi naše zemlje. Jer počeli smo kao nacija da pokazujemo priličan stepen nedostatka solidarnosti i empatije sa našom braćom i sestrama na Kosovu i Metohiji. Dakle, ti ljudi žive u apartheidu, žive u jednom otvorenom logoru. Tamo se ljudi prebijaju, puca se na decu koja nose badnjake, hapse se ljudi bez ikakvog povoda, bez ikakvog opravdanja, puca se na automobile u pokretu. I recimo na tim šetnjama govornici gotovo nikada ne spominju Kosovo i Metohiju. I prosto se pitam šta se to dešava sa nama. Mi ako nismo sposobni da pokažemo empatiju, ljubav i solidarnost s tim našim narodom na Kosovu i Metohiji, pa zašto smo mi onda sposobni? I svi ti narodni izlivi nezadovoljstva, ako ne rešavaju neke suštinske probleme koji se odnose na opstanak našeg naroda, na naš identitetski kod, nemaju šanse za uspeh. Dakle, treba da smo daleko više otvoreni i solidarni s našim narodom na Kosovu i Metohiji. Bravo. Ima još nekoliko elemenata koje definišu naš opstanak. To je znači nikad u NATO. Da se slažemo tu? Apsolutno se slažemo. Ja sam, kao i ti, na svoj način preživeo i proživeo onih 78 dana onog divljačkog, na prvoj liniji fronta, varvarskog, necivilizovanog bombardovanja koje su sprovele zemlje koje nam sada daju savete šta i kako treba da radimo, pre svih Sjedinjene američke države, Velika Britanija, Nemačka, Francuska i njihovi ostali sledbenici i sateliti. Dakle, imamo jednu vrlo specifičnu prozapadnu propagandu u našoj zemlji koja govori o toksičnom uticaju Rusije i nešto manje toksičnom uticaju Kine. I onda se pitate, a šta je u glavama tih ljudi? Jer Rusi nas nikad nisu bombardovali, na primjer. Nisu nam Rusi oteli 16% nacionalne teritorije. Nisu nam ni Kinezi uvodili različite vrste sankcija. Nisu ni Rusi ni Kinezi organizovali proterivanje 250.000 Srba sa Kosova i Metohije, a nešto ranije to su učinili Hrvati sa gotovo 300.000 ljudi u avgustu 1995. iz Republike Srpske krajine, nego je to upravo organizovao Zapad preko svojih lokalnih izvršilaca. I mislim da je naš moralni imperativ da sa onima koji su nad nama počinili ozbiljan zločin, a to je NATO pakt, nikada nemamo bilo koji vid neke bliže saradnje, a ne daj Bože da se u tako nešto učlanjujemo. I mislim da sudbina Evrope zavisi upravo od tog pitanja. Evropa koja bi Amerikancima rekla hvala lepo, doviđenja, i koja bi im naložila da dislociraju sve svoje baze iz Evrope, i Evropa koja bi se okrenula sebi, koja bi bila bazirana na suverenizmu i na suštinskoj saradnji sa Rusijom, ima šanse da bude to što bi trebalo da bude. Tako da Srbiju nikako ne vidim ultimativno u tom zapadnom svetu, Srbija jeste zemlja i psihološki, identitetski i geografski locirana negde između. Mi treba sa svima na bazi reciprociteta i ravnopravnosti da sarađujemo. I sa dobronamernim zapadnim zemljama, i sa dobronamernim istokom. Ja sticam okolnosti, imam veliki broj susreta s ljudima iz Afrike, iz arapskog sveta, iz Latinske Amerike. Imali smo fantastične događaje gde nam je dolazio, recimo, veliki muftija Egipta, Šavki Alam, jedan izuzetan islamski mislilac koji je osnovao Centar za borbu protiv verskog islamskog ekstremizma i veliki je protivnik ISIS-a, na primjer. On je rekao da hrišćani i muslimani u Srbiji kao vrhunsku dužnost treba da imaju rad na dobrobiti svoje zemlje, a to je Srbija. Tako je. Imali smo pre nekoliko dana fantastično predavanje Ivana Hila Pinta, ministra inostranih poslova Venecuele, koji je pričao o tome šta je Venecuela doživjela od Sjedinjenih američkih država i nekih zapadnih zemalja. I da nije pričao na španskom i da nije koristio španska imena i toponime, ja bih pomislio da priča o Srbiji. Pa mi smo gotovo istu muku, isti teror proživali kao i Venecuela. I ono što je posebno dragoceno, on je kao jedan izuzetan političar i čovek koji na analitičan i suštinski način sagledava stanje sveta, uočio da je i Srbija na isti način proživela jednu političku i ekonomsku torturu od strane Zapada. Tako da ove naše evropske integracije treba da budu sagledane sa jednog zaista ozbiljnog kritičnog nivoa iz svih uglova. I ne moramo mi ultimativno da se obećavamo, da se podajemo i da se predajemo. Treba da definišemo naš nacionalni interes, treba da gajimo osjećaj nacionalnog samopoštovanja i da budemo istrajni u tome da mora da se ostvaruje taj reciprocitet. Naprimer, meni je nezamislivo da mi tolerišemo ponašanje Velike Britanije u ovom trenutku kada je u pitanju izdavanje viza. Dakle, vi ako hoćete tamo da idete, vi sad morate date pasoš nekoj agenciji, pa se to nosi valjda u Budimpeštu, pa vi čekate onda 2 nedelje, da li će oni da se smiluju ili neće da se smiluju, a oni bez ikakvih ograničenja ulaze u Srbiju. Mislim da je to nedopustivo. Jedini način našeg spasa je prelazna vlada stručnjaka, iskusnih ljudi koji će da pomognu da izađemo iz ove tragedije. Bravo. Ima li nam spasa? Pa je to Pašić rekao, spasa nam nema, propasti nećemo. Pa naravno da nam ima spasa. Moramo da verujemo u sebe, moramo da budemo posvećeni, moramo da napravimo zemlju i sistem u kome je korupcija i krađa od sopstvenog naroda, od svog studenta, od svog seljaka, od svog đaka, najgori mogući zločin. Dakle, moramo da to utegnemo, moramo da promovišemo sve ono što je javni interes i moramo da ojačamo sve sisteme i sve službe koje doprinose stvaranju organizacije u kojoj imamo srećne, zadovoljne ljude, gde imamo obnavljanje života, a to je rađanje i gde naši mladi ljudi žele da ostanu, a ne da pobegnu čim uzmu fakultetsku diplomu ili odlaze bez nje. Znači, samo tako, ako napravimo jedan sistem u kome se znaju pravila i u kome mladi ljudi vide svoju budućnost, mi ćemo naravno opstati i verujem da je to tako. Bravo. Da li je ovo da pred gledalcima početak naše saradnje? Pa mi sarađujemo odavno. A mislim ovako da nas vide zajedno. Prvi put nas vide zajedno. Obznanjujemo je na neki način, naravno. Baš. Evo, dragi gledalci, prvi put smo zajedno. Ispunio sam ono što sam rekao da ću profesora pozvati, on je došao, sve što je rekao potpisujem, puno ti hvala što si bio gost i nastavit ćemo dalje. Hvala i tebi. Jel možemo pozvati ove organizacije, ove što si naveo ekološke, da nam se jave i da ih ti usmeriš da se objedine? Kako da ne? da eto prvi korak taj počne da... Možemo. Evo, znači svi vi koji ste, prostor će dati i vaše imena i mi ćemo vas pozvati i da zajednički napravimo prvi korak, napravimo jedan plan, strategiju kako bi mogli da tih 30 godina skratimo u 10 godina. I moram još nešto kažem, tokom ovih ekoloških protesta koje smo imali po Srbiji, ja sam se tu pojavio kao neko ko radi u nekim institucijama. Međutim, vrlo brzo sam napravio organsku vezu sa ljudima sa terena, iz sela, bukvalno, iz Gornjih Nedeljica, pored Loznice, Pranjani, Koštunići, Dobrinja, pored Požege, Stara planina, Rekovac i okolina. I bilo mi je jako drago što je neko, da kažem, akademsko, inženjersko, istraživačko znanje poslužilo, figurativno da kažem, našem seljaku i našem selu. I mislim da je to smisao, da povežemo znanje i ono što je neka akademska pamet sa realnim životom na opštu dobrobit pre svega našeg naroda. Apsolutno. Hvala ti što si bio gost. Hvala tebi na pozivu. Evo, počinje naša zajednička saradnja. Gledajte TV Svetlo.